Prijatelji stari, gdje ste, orilo se prepunim crnogorskim narodnim pozorištem. Tereza Kesovija u njemu je nastupila nakon više od 20 godina. Dirljivi koncert publiku je doveo u trans. Osjećam se jako ponosno na sebe, sigurno. Osjećam se ponosno što će neko reći, rekla pa porekla, pa će ponoviti ono što su rekli prije, ali ja imam pravo poreći. Ja imam veće pravo poreći nego bilo tko drugi. Prema tome, porekla sam to zbog ljubavi koju osjećam prema ljudima općenito, zbog sjećanja na predivne koncerte koje sam imala ovdje, zbog ljudi koji su me godinama podržavali, koji su me bodrili u tišini, zbog kojih ću ja napraviti još nekoliko koncerata, a su moji istinski prijatelji koji su mene voljeli duge, duge godine. Emocije su bile toliko jake da je Tereza i zaplakala. Došla su dva brata Seferovići iz Herceg Novog. Ja sam s njima iz Klape Bokelji, u kojoj su bili članovi pjevači iz Konavala, Konavljeni. S njima sam ja snimila, Bože, koliko prelijepih pjesama. Došli su večeras, to su sada već vremešni ljudi, ali Bože, rasplakali su me kad sam ih vidjela, da su došli iz Herceg Novog ovdje. To nije ljubav. Ja poklanjam ljubav jer volim ljude. I svi oni ko će tvrditi suprotno, mora da imaju neko zrnce lagane zločestoće u sebi. Mnogi u Hrvatskoj i Dubrovniku joj zamjeraju što je pogazila jednom danu riječ, no divi hrvatske estrade to ne smeta. Uvijek će biti takvih, ali to su u pravilu ljudi koji ništa nisu proživjeli, koji ne znaju šta znači izgubiti, koji ne znaju šta znači doživjeti ratne načine koji smo mi neki brojni doživjeli. Prema tome, ne, ja idem dalje, to me ne može zaustaviti, uopće me to ne može zaustaviti, ni u jednom trenutku. Samo mi je žao, žao mi je. Jer oni ne znaju, niti će ikada saznati koliko ja volim grad, koliko ja volim Konavle, koliko sam cijeli svoj život spominjala Dubrovnik, Konavle, Primorje, cijeli Dubrovačku regiju. Koliko puta? Milijardu puta u 52 godine. Dajte, Gospodo, poštujte to malo. Bilo bi vrlo lijepo od vas da znate da ja nisam više ona mala izgrada koja se može reći šuti. Nisam. Ja imam svoj život, imam svoju karijeru, imam svoju dugovječnost. I poslije mene će ostati Tereza. Htjeli vi to ili ne? Njen koncert došao je podržati čitav crnogorski politički vrh na čelu s predsjednikom Filipom Vujanovićem. Neki će reći da je trebala, a drugi da nije trebala nastupiti u srcu Crne Gore. No jedno možemo potvrditi. Pola kazališta je plakalo dok je Tereza pjevala, a svaku pjesmu izveli su s njom u glas. Prošlost se ne smije zaboraviti, ali oprostiti je poželjno. Pozdravljam sve i volim vas. Čak i one koji su malo čangrizljivi, i njih volim. Lijepo bi bilo da se promijene.